Smisao kvalitetne porezne reforme uvijek bi trebao biti da što veći broj građana što bolje živi. Smisao predložene porezne reforme ide prema tome da još jedan broj građana nešto lošije živi. I to se stoga nikako ne može nazvati dobrom poreznom politikom. Prije nego što prođem na problem priuštivog stanovanja, osvrnut ću se na aktualne porezne izmjene. I one u tom smislu ističu sljedeće. Porezni sustav, kakav je trenutno predložen, je previše kompliciran. Dakle, postoji veliki broj iznimki, veliki broj dodatnih pravila, veliki broj zasebnih odluka koje će se naknadno donositi od jedinica lokalne samouprave. To nikako nije dobra poruka. Pažljivo sam jučer slušala ministra i njegovu najavu poreznih izmjena. Na kraju te najave nikome od naših građana sigurno nije bilo jasno, a najavljeni su doista veliki novi porezni opterećenja. Nije nikome bilo jasno koliko će to točno za njega iznositi. Što znači ovoliko povećanje paušala, u kojoj točno zoni se on nalazi i kako će to za njega u konačnici izgledati. To je loša poruka. Porezni sustav mora biti jednostavan. Ovako zamišljen, izrazito kompliciran porezni sustav dovest će do velikog administrativnog opterećenja zbog velikog broja iznimki koje će se morati zasebno rješavati, što će značiti da ni sam učinak tog istog poreza neće biti očekivan. Druga stvar koju želim istaknuti je da sada konačno vidimo učinak ekspanzije državne potrošnje. Naime, sva ona inflacija od koje je država itekako zaradila i zbog koje je i podijelila ovakvo povećanje plaća u javnom sektoru, ali prije samih izbora, tek sada dolazi na naplatu. I nije državi bilo dovoljno koliko je rasao njegov proračun zbog povećanih cijena, posljedice inflacije, nego država sada porezno opterećuje građane. I ono treće za naše građane možda najbitnije, s obzirom na njihove plaće, je da ćemo mi i dalje gledati učinak hladne progresije. Dakle, neoporezivi dio plaće nije rastao koliko je rasla inflacija, stoga će oni na svojim prihodima itekako osjetiti učinak inflacije. Činjenica da je ovako predložen porezni sustav suviše kompliciran, što dovodi do dodatnih administrativnih opterećenja, da državljani Republike Hrvatske i dalje osjećaju učinak hladne progresije i da tek sada vidimo posljedice državne ekspanzije, je ono što nas navodi na zaključak da ova porezna reforma nije bila dobro promišljena na način da bi dovela do koristi za naše građane u smislu toga da će sve veći broj građana bolje živjeti. U krajnjoj liniji to vidimo i iz samih riječi ministra, koji je rekao da zbog ovakvih poreznih izmjena ne očekuje značajan pad cijena stanova, što više da to ne bi bilo niti dobro. Ako ćemo razgovarati o tome kakva bi trebala biti porezna politika ove države u konstruktivnom duhu, prije svega treba ići prema poreznim rasterećenjima. Ono čime je ova porezna politika najavljena je da se očekuje da će se smanjiti cijena stanova. Kako najma stanova, tako i kupovna cijena stanova. Jer je veliki broj, što je točno, naših građana u izrazito nezavidnoj situaciji zbog činjenice da si ne može priuštiti niti najam stanova, niti kupiti stan. Ukoliko želimo naše građane usmjeriti prema tome da dugoročno iznajmlju višak nekretnina koje neki od njih posjeduju, onda prije svega trebamo ići s poreznim rasterećenjima. To bi konkretno značilo da se stopa poreza od 12% na dugoročni najam smanji na 5%. Isto tako bi značilo da kada govorimo o socijalnim stanovima i stanovima koji idu u javni najam, da se PDV na materijale i usluge smanje na 5%. I u konačnici, onaj problem koji dalje nije dotaknut, koji ostaje potpuno neriješen, a razlog je da se uvode i ove porezne izmjene, pa smo tako mogli slušati i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, kako ističe koliko su studenti u nezavidnoj situaciji s obzirom na tržište stanova, nužno je povećanje novca koji država njima daje kao subvenciju da bi mogli sebi omogućiti najam stanova u mjestima u kojim studiraju. Trenutna subvencija, bez obzira na učinak inflacije, ostala je 60 eura. U gradu Zagrebu primjerice,
Ako pogledate samo oglase koji su prisutni, možete primijetiti da imate na cijelom tržištu za sve dobne skupine i za sve grupe građana oko 3000 stanova. U gradu Zagrebu, samo u gradu Zagrebu je oko 3000 studenata ostalo bez studentskog doma. Mi još uvijek nismo vidjeli planove izgradnje novih studentskih domova, niti se itko od nadležnih ministara, ministra Bačića i ministra Fuchsa, oglasio o tome da je svjestan da je nužno, s obzirom na inflaciju i na cijene na tržištu stanova, da država pomogne studentima koji su jedna dobra skupina od njezine posebne skrbi, barem bi trebali biti u zemlji znanja, da im pomogne na način da će dignuti subvenciju za najam stanova. To i dalje ostane neriješeno. I u krajnjoj liniji ono što je istaknuo ministar Primorac, a to je da su naši građani štedjeli u nekretninama, oni koji su naravno mogli, i da su svoje gospodarske djelatnosti usmjerili prema turizmu, umjesto prema onome što bi on želio, kako je najavio, tehnologiji i drugim investicijskim mogućnostima, nije problem građana Republike Hrvatske. Problem je gospodarske politike ove vlade, i ne samo aktualne vlade, nego i svih vlada koje su je prethodile. Jer oni su ti koji su fokusirali svoju gospodarsku politiku, pa time i prihode od državnog proračuna upravo na turizam. Oni su ti koji su zbog ovakve stope inflacije, koja je bila jedna od najvećih u Europi i koja je bila potaknuta njihovim poreznim odlukama i svime onime što se dogodilo zbog uvođenja eura, natjerali građane da onaj višak novaca koji imaju i zbog niskih kamata na štednju ulože u nekretnine. Pametna država potiče bilo koju gospodarsku djelatnost svojih građana, a ako smatra da je potrebno da nam se razviju druge gospodarske grane, s čime se svi slažemo, pogotovo kada govorimo o novim tehnologijama i četvrtoj industrijskoj revoluciji, onda to radi na način da omogući tim djelatnostima da zažive. Ova porezna politika, Robin Hoodovske manire, može se svesti na to da je ovoj državi bilo cilj da zavadi građane pa da vlada. Dakle, ona nije dovela do toga da će još jedan dio građana bolje živjeti i još jedan dio građana kvalitetnije i gospodarski djelovati, nego je opteretila one subjekte u društvu koji su već na neki način realizirali svoju gospodarsku djelatnost i omogućit će da još jedan broj građana nešto lošije živi. I to nikako ne možemo pozdraviti. Hvala vam.